Evo, ja bih izrazio zadovoljstvo, dakle, što je glavni državni odvjetnik se ipak dozvao pameti i odustao od ideje da za njega ne vrijede pravila koja vrijede u Hrvatskom saboru, dakle, poslovnik Hrvatskog sabora. Ajde, možemo mu kao olakotnu okolnost uzeti prošli put da ga je malo ponijela atmosfera, ta pozicija u kojoj se našao i da su tempo diktirali ovi agresivni HDZ-ovci predvođeni Zekanovićem, ali danas je bilo to puno bolje. Pa evo, ispalo je da sam ja kao profesor povijesti morao toj pravnoj abecedi učiti, dakle, nekoga ko je diplomirani pravnik, sudac, evo sada glavni državni odvjetnik, ali dobro je da je naučio lekciju. Ja sam kao predsjednik odbora za pravosuđe zbog toga jako zadovoljan. I još jedna važna stvar koju ste danas mogli vidjeti, da nije problem u opoziciji. Odbor je tekao mirno do dolaska jednog čovjeka, Hrvoja Zekanovića, oko 9 sati i nešto minuta. Tada se krenulo u destrukciju, razbijanje rasprave, tako da jasno koja je bila namjera HDZ-a prošli put na odboru za pravosuđe. Zastupnici su mogli, dakle, dobiti odgovore na tražena pitanja, imaju to sada mogućnost također u plenarnoj sjednici. Ja se nadam, evo, da će rasprava biti civilizirana, ali isto tako da će opozicija odraditi svoju zadaću da upozori na sve ono loše što se događa u radu našeg državnog odvjetništva, a toga ima jako puno. Ja sam iznio podatke o tome koliko mi zbog korupcije gubimo milijardi eura, koliko je to veća mirovina za naše umirovljenike, koliko je to peljeških mostova, koliko je to novih rafala. I tu je zadatak svi u nas da vršimo pritisak na to državno odvjetništvo da radi svoj posao.